Ja sam Anđa Jakovljević i želim vam blagoslovljeno vrijeme koje ćete i danas provesti s nama. Kako je Juda, sin Izraelov, pomirio braću, odnosno otac Judina plemena i njegov duhovni razvoj, to je tema o kojoj danas razgovaramo s patrom Nikom Bilićem. Pater, dobrodošli. Oceca, hvala na pozivu. Veliko mi je veselje da možemo opet iskoristiti trenutak kad govorimo o pomirenju među braćom a uvijek mi je nekako cilj i radost zaviriti u sveto pismo kao ono koje rasvjetljuje, liječi koje hrani dušu koje ispunja srce pa se nadam da ćemo to i danas uspjeti bar malo doživjeti. Rekli smo da razgovaramo o tome kako je Juda sin Izraelov pomirio braću, pomalo poetski naslov. Tko je Juda sin Izraelov? Pa nama je jako važno odmah razjasniti o kome govorimo, jer kad čujemo ime Juda, onda automatski nekako prva asocijacija je Judin izdajnički poljubac u Maslinskom vrtu i Judine škude. E, o tom judi, novozavjetnom, mi uopće danas ne govorimo, nego idemo natrag na početak, kad kažemo sin Izraelov, onda mislimo evo na Jakova, praoca Božjega naroda, koji dobiva ime Izrael, i od dvanaest sinova, jedan je Juda, koji će onda vrlo brzo pokazati se kao posebno važan i on je otac Judina plemena, koje će zapravo nekako preostati biti nositelj, to jedno pleme bit će nositelj baštine cijeloga naroda. Zašto je njegovo ime važno? ime juda nam je zapravo i opet predragocjeno pogledati biblijsko značenje i opet zbog toga što mi iz novog zavjeta imamo vrlo neugodan osjećaj i gorak okus u ustima kad čujemo to ime koje je postalo sinonim za izdaju a zapravo kad gledamo značenje toga imena dakle najobičnije je jezično u bibliji onda se vraćamo na trenutak rođenja ovoga čovjeka o kome govorimo, dakle sina Jakovljeva, majka kad ga rađa kaže hvalit ću gospodina za ovo dijete. Rođenje djeteta je razlog za hvalu i upravo to je značenje njegova imena. Kada u hebrejskom jeziku gledamo na ime Juda, onda vidimo pa to je zapravo glagol koji znači hvaliti, odnosno odati priznanje, pa onda se posve mijenja naše shvaćanje što je zapravo izvorno značenje toga imena. Već sam spomenuo, upravo judino pleme će de facto povijesno preostati kao nositelj baštine Božjega naroda, juda, pleme, judeja, pogotovo u rimsko vrijeme, onda će taj naziv biti uobičajen, tiče se prostora, na kojem je živjelo judino pleme i malo pleme Benjaminovo, oni su jedini koji su preostali uz sveti grad Jeruzalem i uz hram. Osim toga, ime Juda bit će važno da tako kažem pred kraj staroga zavjeta kada veliki spasitelj cijeloga naroda juda koji ima nadimak makabej i po njemu onda makabejci i knjiga o makabejcima, on je u isto vrijeme ne samo evo vojni osloboditelj, nego je i duhovni voditelj svoga naroda, zaslužen za očišćenje i novu posvetu hrama, ima ime isto tako, ime Juda, a nama da kako da je najdraže prisjetiti se pa sam gospodin Isus, kako nam svjedoči, na primjer, početak Matejeva evanđelja gdje se nabrajaju preci, je upravo iz judina plemena i tako dolazimo do jezično najvažnijega. Po plemenu judinu, po judi kao prostor ili judeji, mi zapravo imamo danas naziv i za narod i za vjeru. Kad kažemo u hrvatskoj tradiciji židovi ili malo starije žudi, onda vrlo brzo osjetimo pa to je to, zapravo je imenica koja označava pripadnika židovskog naroda ili pripadnika židovske vjere, izravno izvedenica od imena Juda, ako ime Juda stavimo u plural u hebrejskom jeziku jehudim, onda ćemo imati izraz koji u isto vrijeme označava judejci, odnosno židovi. A tu nam je sad dalje za razmišljanje važno, mi znamo da je Isus iz Galileje, ali znamo da je judejac, da je iz plemena Judina, pa onda još jednom shvaćamo kako ta evanđelska napetost između Galileje i Judeje je zapravo bila potpuno nepotrebna. I da, nažalost, i tamo oni su se pitali, pa zar Mesija dolazi iz Galileje, a nisu se informirali da shvate da je on zapravo judejac. U čemu se Juda slaže sa svojom braćom, sinovima Izraelom? Riječ je dakle o evo, ukupno dvanaest braće koji su na početku Božjega naroda i sve ono što ćemo danas pokušati malo izreći, vidjeti taj njegov duhovni rast, vodi nas natrag u prvu knjigu Svetoga pisma, mi smo u knjizi Postanka, kako rekao, govori se i o njegovom rođenju, to bi bilo, mislim, 29. poglavlje, a nama će biti vrlo Poznata onaj dio povijesti koji je opisan u 37. poglavlja gdje se susrećemo sa braćom u jednom, rekao bih, tipičnom bratskom doživljavanju gdje se Josip, koji je miljenik očev, izdvaja jer ga tata osobito voli, ali, važno je uočit, sve to pismo ne skriva, on je malo ogovarao svoju braću i tužakao ih je pred tatom pa je već to razlog ne samo napetosti, nego i mržnje i odbojnosti, a onda on ima snove poznate, jednom ih iznosi, pa novi san iznosi, što je zapravo u djetinjoj dobi najnormalnije da želimo biti iznad drugih, ali evo, pomalo svakako nerazborito postupanje sa snovima, tako da ga i tata ukorio, i raste mržnja, koja ide dotle, poznamo taj događaj osobito iz Josipove povijesti, gdje je juda zajedno s braćom kad oni odlučuju, odlučuju se na radikalan potez, ajmo mi ubiti svoga brata. I ta strašna odluka već ima prvo ublaživanje kada Ruben predlaže, Aj, nećemo ga ubiti nego bacimo mi njega u jamu. Da je ostao u jami, isti bi rezultat bio. Jel? Evo i taj, taj prvi dio gdje oni odlučuju na radikalan potez, to je kainovsko razmišljanje, bratoubojstvo, u tim mislima Juda je zapravo sa svojom braćom. Što se mijenja kad su svoga brata Josipa prodali u Egipet? Mi zapravo u općoj biblijskoj kulturi jako dobro poznajemo Josipovu povijest, pa nam je onda relativno jednostavno uočiti gdje je tu Juda prisutan, ponajprije promatramo ga zajedno s ostalom braćom. Što nam je najvažnije? Josip je postao božim zahvatom, namjesnik faraona, evo drugi u golemom Egipatskom carstvu koje ima dulju povijest nego naša suvremena Europa i braća zbog gladi dolaze i san Josipov se ostvaruje. Dakle, mi čitamo tri puta ne znajući da je to njihov brat Josip, oni se faraonovu namjesniku klanjaju, to se ponavlja tri puta, i onda se još jednom dodaje, dakle četvrti put, bacaju se pred njim na zemlju, on njih prepoznaje, što nam je i normalno, e, a oni njega zbog funkcije, zbog odijela ne prepoznaju i ne očekuju da će ga susresti. I sada počinje ono što se obično naziva kušnja koju Josip zadaje svojoj braći, jer su mu nanijeli zlo, čim su došli proglašava ih uhodama Juda je zajedno s braćom kad su ponaj prije tri dana u zatvoru. Tri dana je u Svetom pismu uvijek evo neko među vrijeme. De facto će Josip odlučiti, vi ste uhode, Šimun ostaje kao talac, dakle jedan će ostati. Braća to odmah i Juda s njima doživljavaju, aha, mi smo svoga brata prodali u roblje, ovo nam je sada kazna. Dakle, vidi se da oni žive s tim teretom, došli su u Egipat zbog gladi i zapravo sve dobro završava. Oni su dobili hranu, dobili su žito, ali znamo, nova kušnja je u tome da im je Josip namjerno vratio i novac kojim su oni trebali platiti to žito i oni zapravo otkrivši to žive s tom krivnjom. Dakle, vratili su se u domovinu, svjesni su da nešto nije u redu, ali to je prvo rješenje njihove gladi, u tome dobili su hranu, vratili su se domovinu i tamo žive. Kako iskustvo imaju braća kad su drugi put u Egiptu? Što se događa? Evo tu je taj nastavak koji je nama važan, Reko smo malo prije, otišli su po hranu, dobili su je, vide da nešto nije u redu, e, ali sada oni iznose svome ocu Jakovu i vrlo važan uvjet koji pokazuje narav Josipovu. Josip je zapravo odmah se raspitivao o njihovom ocu. Oni se mogu čuditi, ali pokazuje se Josipov interes za oca. I o njihovu bratu. I postavlja uvjet. Budete li još trebali doći u Egipat po hranu, jedino ako dovedete i najmlađega brata. De facto će uspjeti još jednom doći po zahtjevu, po prijedlogu oca Jakova, koji je očito pošten, pravedan, kaže ponesite vi i darove u Egipat, ponovno je zavladala glad, hajdete još jedanput po hranu, darovi, voće, mirodije, začini, mirisi, evo i Benjamin ide s vama i ponesite i plaću i za prošli put i za ovo novo, dakle dvostruk novac treba ponijeti. Kad su došli u Egipat, juda je zajedno s braćom, kad su primljeni tamo i odvedeni u kuću. Dakle, čini se da to Josip svoga slugu poslao, hajde ti njih odvedi u moju kuću. Oni to doživljavaju opet kao strašno. Otkrili su da smo se vratili, a nisu podnijeli račune, dakle, svi ćemo biti u roblje bačeni. Dakle, vidi se koliko ih pritišće strah i juda je s njima de facto su samo bili pozvani na ručak s Josipom, jel? dakle nisu to shvatili dobro i dobro ispalo, opet dobivaju hranu, dobivaju žito, opet im Josip vraća novac, dakle sada dvostruko im vraća, tako da ništa ne plaćaju, a znamo kao posebna kušnja, u Benjaminovu vreću stavljen je i pehar Josipov namjerno, evo to je onaj dio koji doista poznajemo iz opće biblijske kulture, dakle jednom su došli, kad su drugi put išli po hranu, kad su shvatili da je tu ne samo novac, nego da je i pehar, jer je Josip poslao stražu za njima, oni se izbezumljeni vraćaju, nije im jasno, ali priznaju krivnju, jer se sve vidi kako stvari stoje, i sad se već vidi da je već i u opisu Juda postao glavni, njegova je riječ mi dolazimo, primi nas kao robove, krivi smo. Krivi smo i pristajemo na, to da budemo kažnjeni, jer evo dogodilo se to da smo uzeli i žito i svu plaću i još je tvoj pehar kod nas. Evo nas na temi kako je juda sin Izraelu pomirio braću. Pater, odakle započinje judin duhovni i moralni razvoj? Sa judom se susrećemo kad je među braćom i možemo reći da je početak koji promatramo vrlo nisko. To jest, onda kada se radi o tome, hajmo mi ubiti svoga brata, onda juda ponajprije nastupa krajnje materialistički i utilitaristički. Ako mi njega ubijemo, što ćemo mi zaraditi time? Dakle, na jedan upravo strašan način, on postavlja kriterije, idemo mi poduzeti nešto da se mi, što mi dođemo do novca, Dakle, vrlo može biti jako, jako mateliško zvučati. Međutim, njegov način pitanja smijemo odmah malo biblijski ublažiti, jer sva biblijska mudrost izrečena na početku knjige propovjednikove postavlja kao osnov naše filozofije, kao smisao života, dobro, kakva mi je korist, kakva mi je dobit, što ja imam od toga. Tako da njegovo pitanje koje jest usmjereno što ćemo dobiti u smislu plaću, plijen, koji ćemo plijen imat, smijemo malčice ublažiti pa reći ok, to je zdrava biblijska usmjerenost na plodove, ono što ćemo mi imati od toga. De facto, to je dakle, vrlo praktično, on predlaže, što svi znamo, i to je njegov prijedlog, to je jako važno, dakle Josipova sudbina je određena judinim prijedlogom, on kaže, hajdemo mi njega ne ubit, nego prodat. Veli, motivi njegovi su nam vrlo upitni, početak je vrlo nisko, ali zahvaljujući judinu prijedlogu, Josip je prodan i kao rob dolazi u Egipat, znamo da je onda Bog to i tekako na dobro okrenuo. Zašto je postanak 38 ključan za judin duhovni napredak? Rekli smo da kad govorimo o judi, starozavjetnome judi, jednom od dvanestorice sinova, da onda praktički krećemo od njegova rođenja i pratimo ga sve tamo do ključnog, recimo, 45. poglavlja u knjizi Postanka. I doista nam je 38. poglavlje važno, jer nakon što je on bio s braćom i nakon što je Josip prodan u Egipat, mi imamo cijelo jedno poglavlje posvećeno judi. Dakle, Biblija nam želi reći tu se nešto važno događa s njime on se izdvaja, ima svoju vlastitu povijest. A što se konkretno događa, ono najvažnije, najosnovnije, on osniva obitelj. On sam postaje tata. Ima djecu, ima tri sina najprije, dvojca najstarijih su evo, Zapravo prema Bibliji zbog vlastitih postupaka, zbog vlastitih promašaja su stradali. Trećega on posebno čuva, najmlađega, i zapravo ne ispunja evo onaj zakon koji poznajemo iz Novog Zavjeta, zakon Levirata, da bi trebao dati i idućega sina ženi od pokojnog brata, dakle od starijega sina, on to ne želi jer tu ženu optužuje da je ona kriva za smrt bratov, njegovog starijeg sina. Cijela priča onda završava tako da on vidi na temelju činjenica ta žena koju sam ja optuživao je zapravo pravednija od mene, imat će onda još, nakon što mu je prva žena umrla, imat će još i blizance. Dakle, on je otac velike obitelji, a za njegov lik u Bibliji očito je presudno upravo to iskustvo, gdje on sada više ne postupa samo kao, eto, brat djetinjasti koji se nateže sa svojim bratom i zajedno s braćom u tom, rekao bih, razumljivom ljudskom nadmetanju, nego on sam preuzima roditeljsku odgovornost. To bi vjerojatno bila glavna uloga 38. poglavlja. Dokle Juda došao i u čemu njegova presudna uloga pred ocem Jakova? Pa mi zapravo proučavamo judu i gledamo na duhovni razvoj toga čovjeka koji je otac judina plemena, otkrivajući pomalo zašto je upravo judino pleme, juda, zašto dobiva tako važnu ulogu i praktički glavnu ulogu u već starozavjetnoj, a onda i novozavjetnoj povijesti Božjega naroda, čini se da je svojevrsni završetak ili na putu do završetka njegovog duhovnog uspona, njegovoga moralnog junaštva u tome da on nastupa kao posrednik, kao zagovornik i zastupnik. Nama je i iz običnog društvenog života to danas sve više i više poznato. Kad ne mogu platiti, kad nemam vojnu silu, kad nemam silu, onda sam zagovornik koji pokušava zapotrebiti nešto učiniti, ali nama to teološki još puno, puno važnije pa mi Krista gospodina u novom zavjetu promatramo kao posrednika i to jedinog posrednika između ljudi i Boga Oca nebeskoga to je novozavjetna misao e a Juda će nastupiti očito nakon što je sam postao tata kao čovjek koji je posrednik pred vlastitim ocem tata Jakov ne želi pustiti Benjamina Josipa svoga miljenika je već izgubio boji se s pravom za najmlađega svoga miljenika, valja napomenuti zašto su Josip i Benjamin njemu posebno dragi. Nije Benjamin njemu drag samo zato što je najmlađi, nego zato što su to dvojica koji su sinovi njegove prave, ljubljene Rahele. Dakle, to je zapravo jedina prava žena, ona koju je volio, koju je htio imati i ona je majka, one djece koja su mu najdraža i još tome je zapravo po porodu Benjaminu upreminula. Dakle, iz puno razloga razumijemo, on je jako osjetljiv za život svoga sina Benjamina. Ruben pokušava malo čudno uvjetovati nekako ponuditi, pa uzmi moje sinove, pa moji sinove budu umjesto Benjamina, što nije baš ovaj razuman prijedlog, a onda nastupa Juda koji kaže, evo ja svojim životom jamčim za njega. I ako mu se što dogodi, smatraj mene odgovornim. Dakle, to je čovjek koji preuzima odgovornost i sam ima vrlo jasan motiv. Ovdje je u pitanju život. Dakle, ako mi to ne poduzmemo, umrijećemo. Dakle, motivacija s kojom Juda nastupa je da živimo, da ne umremo. Dakle, ide u bit stvari i to je de facto onda Oca Jakova potaknulo i on je promijenio mišljenje kako sam već rekao ne samo da ih da dopušta nego još im kaže o ponesite darove i u Bibliji važno Juda ga je doveo do toga da Jakov kaže OK ako Bog želi da ostanem bez svojih miljenika ostaću bez njih dakle ta spremnost na potpuno predanje je smijemo reći plod Judina posredovanja, a jude je u međuvremenu sam postao tata pa zna o čemu govori. Zašto judin postupak pred faraonovim namjesnikom Josipom vrhunac njegova razvoja, što je postigao? Cijelu povijest jude i njegov moralni uspon od vrlo niskog materialističkoga, hajdemo mi njega prodat, ne toliko da ga sačuvamo na životu, nego što ćemo zaraditi, do toga da on pred faraonovim namjesnikom, to je Josip, oni to još ne znaju, nastupa također kao posrednik i zagovornik. Oni su uhvaćeni, dakle, tu je sav novac, tu je žito, tu je pehar faraon namjesnika, nemaju više ništa reći u svoju obranu, on sam, dakle juda, kako već sam napomenuo, kaže, evo, mi smo tu i bit ćemo robovi. Mi nikako ne možemo objasniti to što se dogodilo, krivi smo, da pače, on kaže, Bog je naše dijelo razotkrio. Međutim, onda kada faraonu namisnik Josip kaže, ne, ne, neću ja sve vas u robove, ja ću samo Benjamina. Kod njega je ostao pehar, njega uzimam za rob. E, tu je sada juda krenuo sa svojom argumentacijom, sa svojim zagovorom, sa svojim interventom, gdje on, kao što je pred tatom, reagirao tako sada i na Josipa pristupa mu, apelira s time, pa ne mogu ja doći pred staroga oca bez Benjamina, jer će otac umrijet zbog toga. Tata, Jakov, naš stari otac i Benjamin su živo povezani. Dakle, Josip to sluša Josipu je puno puta, dakle, glavna argumentacija Judina je govor o Jakovu, dakle, o tati, o omiljenom tati Josipom. I onda još naglašava tu povezanost između oca i sina, a mi smo i rekli, to je opravdano ima puno razloga, između Jakova i Benjamina, to očito djeluje na Josipa toliko da mi dolazimo do onoga najdirljivijeg trenutka, središnjeg, valjda u, u cijeloj toj Josipove povijesti koji dobro znamo, a to je sa suzama uz plač, baš piše tamo, nije se više mogao suzdržavati, Josip traži da svi egipćani odu i on se predstavlja, otkriva se tko je. Dakle, mi sad, evo, danas otkrijemo, pa to je zasluga judina. Dokle to ide, ponajprije, Josip na za zaprepaštenje, oni u prvi mah ne mogu povjerovati, pa onda mora ponoviti još jedanput, pa ja sam Josip, ja sam vaš brat ponajprije želim istaknuti ovo, to je sada sitna, jezična, ali teološki vrlo jaka stvar. Kad on kaže ja sam vaš brat, onda zapravo ponavlja one riječi koje je juda na početku upotrijebio kao argumentaciju. I pokazuje se da ipak nije on bio samo usmjeren na novac i na dobit. On kaže, pa nemojmo ga ubiti, on je naš brat naše meso, dakle, oni kao i mi. E ali meni je važno ovo uočiti tu paralelu, taj okvir za cijelu priču o Josipu koja je vezana uz judu, on je naš brat, ja sam vaš brat. Smijemo to usporediti gotovo sa pogledom na Kristovu skrsnuće, dakle to je najava. Onaj za koga su mislili da ga više nema, da je mrtav, evo sada pred njima stoji. I drugi vrhunac ili zaključak svega je Josip sada, ne samo da im se otkrio, da se očituje, da kaže, da više nego ne glumi pred njima, da nije više za njih faraon, namisli da je njihov brat, on kaže odmah na svoju inicijativu, vi ste mene prodali, dakle vrlo jasno kaže što su učinili, ali ja vas zbog toga ne optužujem, nemojte se uznemiravati, nemojte se prekoravati, jer, ja ću sad predat, zbog judinog posredovanja, zbog toga što je juda nastupio kao zagovornik, Josip tumači, Josip sam na svoju inicijativu kaže, niste vi to učinili, to je mene Bog pred vama poslao. Dakle, to je prva stvar, oslobađa ih njihove krivnje, onda još kaže, to je Bog zato učinio da vas održi na životu, dakle radi života i napokon da pripravi, da spremi veliko spasenje, veliko izbavljenje. To je pomalo isto što i da vas održi na životu, da preživite, ali mi smijemo u tim Josipom riječima da kako vidjeti svonu povijest koja slijedi, to jest cijeli izlazak. Dakle, Bog je mene prenaposlao zato da vi, kad jednom svi dođete u Egipat, razvijete se u veliki narod, istina, kao robovi ćete živjeti teško, ali onda će vam Bog podariti oslobođenje i put u obećenu zemlju. Evo, mislim da tu smijemo bez pretjerivanja reći, pred nama je lik koji od vrlo problematičnog početka dolazi do pravoga duhovnog junaštva, do zavinih moralnih visina, gdje njegovim zalaganjem se stvari razrješavaju i započinje uistinu evo, novo razdoblje život. Pater, hvala vam. Donijeli ste nam lik jude koji nikada nismo <gled> doživjeli na, na ovakav način jako se veselim kada nam uspije ono što nam je svima dano kao bogatstvo dar božja objava da prepoznamo ono što nam evo u općoj biblijskoj kulturi možda doista nije poznato ali nam otkriva onaj glavni motiv biblija zapravo nas potiče da se obratimo dakle radi se o nama radi se o našem životu i sve nas vodi do toga da se evo susretnemo onda u punini s Isusom, koji je, evo rekli smo, iz judina plemena, a već tamo u blagoslovu Jakovljevu pred smrt govori se o judi kao laviću malenome, koji će onda očito postati veliki lav spasitelj. S patrom Nikom Bilićem razgovarali smo o tome kako je juda sin Izraelov pomirio braću. Želim vam svaki blagoslov i srdačan pozdrav.